U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Dodik nakon sjednice predsjedništva BiH tvrdi da nijedna odluka nije donesena i da ih neće ni biti dok se ne riješi pitanje visokog predstavnika. Džaferović priziva strance da reaguju. State Department izda upozorenje o mogućim napadima u Bosni i Hercegovini. U Srpskoj je od danas moguća prijava djece u svim porodilištima. Prevoznici u Banja Luci i dalje očekuju konkretnija rješenja od grada. Sjednica Skupštine opštine Stanari nije održana zbog neusvajanja dnevnog reda. Za učenike iz višečlanih porodica u Doboju podijeljene knjige, u Modriči uručeni vaučeri. Vrijeme sutra promjenjivo, temperatura do 24 stepena. Novosti 18:45.